A, tu imaš upaljač. Gdje si, Mićo? Čekamo našeg Kerbera, modernog doba Rajka Kojića. Prvo šta će? Koliko mladi gospodin vozi, šta radiš jeboti star? Mi smo bacala duta nedavno. Mićo, gdje ste Mićo? Prale imaš upaja. Dragi gledalci, nedavno smo ja i Šifle glumili neki improvizovani teken, znači pracu, bilo... Teken se. Jeblate sveta mlada. Eno, srne na cesti. Gdje je jebote bol? Šta radiš kako? Preleti. Srđan, srđan jebo ti stalo. Niš vidio? Opa! Pobacio sam aduta normalno. Braco, imaš upaljač. Prijatelj. Prali imaš upaljač. Koji kurac? Prave! Stefane, koji kurac? Prali imaš upaljač. Gdje si Mićo? Evo me sad, jo! Kako se zove dječak sa 10 bedova? Ben 10. Saša. I vidimo Mićo, Winston dugi plavi. I Meza. Vraćamo se nazad, Stefan nas je počastio sa euroblokom. I vidimo Šifku kako zamezi. Kakav je okus te čokolade, mladi gospodina? Dobro on posti. Okus ili ukus? Što mu snimaš samo nos? Zato što je on Gargamel. Dragi naši followeri, ako sad slušate, nemojte nikad kupovat Renault Megana karavan. Ovo samo seljaci voze, ovo ne može ići. Sad ćemo... Znao se. Jebi ga u sredini, ne može. Eno zica. Ako imaš neki ozbiljne teme, Milanu ne pričaj. Znači on to koristi za podjebavanje. Da. I za... Pače on da! Učeš! Čečeš! Jebo vas Božidar, vaš je. Gdje se vidiš? Ode kuća je. Ajmo tamo. Brale, imaš u... Lijevo, Stefane, lijevo. Brale, imaš u... Špigava. U šićfak. Ljudi, prvi put u životu, ovdje idem. Šište. Baca duta. Nema, tu ima bandera preko puta. Daj mu malo oduška, daj mu malo. Druga sporohodna. Baca duta. Tebo prepade. Vid, mota ko da briše prozor. Kad budeš imao vazačku, ja... Da. Evo, Zvonko Bogdan. Marko drži vatru, pomiri se. I evo ga, tu je taj svečarski trenutak. Ova stranka se rodila u ognju, u najgoričati. Ovo je jedan svečarski trenutak. Ova se stranka rodila u ognju najgorih. E da je moja baka imala kocku prije 30, 40, 50, 60 godina. Kako bola ložlava. Krute evo kako sam otvara. Ne znam ložit vat. Vidi ovaj lupa sad. A i uj sad je gotovo. Ajde bolan Stefan. Šta radim? Dajte neku svjetlo. Stranac u danu koja. Vol. Ispane buraz u dozgo žed mraz. Kako sam otvarao pičku mater? Marko gas vatru. Štoš gas vatru? A brale nema stivi. Dušemo se. Šta vam je? Sam melju čica. Ajde, pa vidi ovo. Šta ti ga? Pušku. Ostav tako. Čemu svoj sliku? Dobar si, man. To što vrata pali. Počinjemo, može i sanji. Vidi, svira, ova. Vidi, čips dugo živi. Srđo! Ovo 100% bajac. Tako se vidi da je bajac. Evo, viš. Tako se vidi da je bajac. Priča, svi priča. Ja sam bio šutljiv, pizda. Bojao se. Šutio razred. I sad da se ja okučim, trebam biti bar duhovit. I na ekskluziji, smiješ. Stvarno svi se smijali, a moraš nekog podjebati. Ja uzmem Rajka podjebati. Smiješ, njega spuštaj da se ja podijem. Ali to je fair, korektno, prijateljski. I kasnimo mi u autobus, pun autobus, znaš moram ići dalje, mi kasnimo iz hotela. I ja dolazim onako zadihan i govorim, čitav autobus. Meni se prispalo, Rajku se prisralo. I saš, jaha, i on se ljudi. Smilo se cijeli autobuz buraz. Ništa ljud. Iskumate, ne? Vrši beb, te usrava. Nisam samo tu. Ali ba da je moćena ekskurzija, medicinska škola. Htjela je ona. Toliko medicinska. Nisi ti ona htjela. Ej, legle one na krevet i leži sa Milanom jedna moje visine cura. I kaže u njoj, slušaj male, ja sam lego nastupak, nemo ništa da pokušaš. Ujebem te. Kaže ona, vi mi ćemo... Šta kaže? Mi ćemo, kaže, ja sam nekako na stomak, ali leži na stomaku, znaš. Ne mogu šta da pokušaš i okrenem glavu ovdje, znaš. A druže... Šta djećaš? A ovaj drugi poremene, kasnije dobro neku, znaš, i kao cvakaju se, on ne može ja Milan spavat, ali ja stroju sam. I moj ovako i moj onako, kaže on, imam ja kao ovamo da uzemo. Kaže, neće, ja poštujem sud momka, ja sam poštena sud. Poštena, jesam, mrš u pizmat. Još napolje, izlaz kaže. A tako i sad akcijala u WC-u legla u kadu, spava u kadu, da? A je bi sad tom kamerom. Ko je moj legao, ja radim? Kaj to? Jeste napio nadalje goni. A daj, balancura mi zatvorila, šta će? Ujepa. Hajde, izlazi. Kad vi vere pogući spavati, ste ja prdev, ono sve što čitao pasao. A bio sam tad sam te tio, znači, on je blokom svojih što napisao pjesme u Pupcovi. A bio još jeba, znaš, bio cure odvojen, znaš. Ko radi? Bio je fazo rozorana žena. Laži i bolan. Sve i jedna nosi njenu glavu, a njena cijelu. Sve i jedan ćemo zvat pasu. To je istina. Znaš šta je bio problem, ovo me podjebava, ovi se smiju, ja sam tamo, znaš. Ja niskim ne mogu, znači. Uvijek bio sa mnom, stalno, ne boj sad. To što se malo podjebavao i ti se mene podjebavao. Malo se podjebavao, ja. A ti mene nisi podjebavao. Čekamo našeg Kerbera modernog doba. Rajka Kojića, da proda neka svoja djela, jel to bilo? Ali koliko je to? I sa našim razredom, naravno, 3.6 i 3.3. čekamo polazak, odnosno čekamo naše Kerbera modernog doba Rajka Kojića da proda neka svoja djela i da zaradi. Ne bi li zaradio za jadić, ne? Da, da ne bi li zaradio, da počasti... Kupio rolon za, znaš, proti znoja. Da, kupio rolon proti znoja, zadoran se, miri se. Peške, vodu, ima ovdje vode, samo čeka još neku kineskinju da mu ona odradi jedan oralni seks. Obrše noge. Onda ćemo poći, hvala. A šta je tu? Korično ostaju u vremenu. Ali vi ste mene ostali... Traume! Ne, ne sere! Želim da vam stavim što jedno vrlo žalost vijest. Igrom slučaja ispao sam na granicu. Treba da njačem. Nije bio sanjao 20 dana, nije sanjao bio 3 dana godina. Jadan ja, ej, to su ljubavne drame. Pa jes bilo tako? Ajde Sergio. Sve i jedna nosi njenu glavu, a njena cijelu. Došao su autobus u 11 noći pričao, izašao iz kluba, nije mogo biti. I zvao curu. On me je zervirao, ja odne dolje igrat bilijar. Ne, kao viđa u drugim ženama ljubu. Kaži, svaka ima njenu glavu, ali jedna cijelu. Ona jedna ima frčel kosu, opet pošlja na nju, ali nema brenovanu kosu. Brenovanu, ko što narod kaže, frčka u kavu, ko što ima ona. Ja sam ne... Valjac me seri, valjac to... Vidiš? I posle iskurzije on tebe jebe. Iskurzija je bila prije 5 godina, ali me još uvijek jebe, znači. Samo glasnije, malo glasnije. Slušajući Rajka Kojića, jednog od najvećih umetnika Bosne i Hercegovine. Maybe... Edo da bako, čime Rajka, zgrijava uste za sljedeću pjesmu. Kako podmazujemo grlo za recitacije pjesama, čekaj da vidim. E, sad kažeš... Spozor večerašnje recitacija je domaća Rakija Šljuvica iz sela Joškova voda. Iz Tričevog podruma. Iz Tričevog podruma. Nasljednje uspješno imamo jednu pjesmu Stigeru, nastavimo dalje, ambijent ste mogli da vidite kako izgleda i ono mislim da će biti full. Zašto ste otjerali toliko vatru tamo? Maslina je oliva, mene sunce poliva, prosvade su kraj sjerume. Pa se vidi jasnije, pa se sve glasnije, na celom svetu od 100 milja. Mene sunce nervira, zrak je lošo serviran, isto piti maskaru svaki put. Pa se ljutiš na mene, pa mi tražiš na mene. Od 100 milja niko lepši nego ti. Lepa Janja, riba, rebači, na celom svetu. Lepote takve mi, samo lepa riba relači. Dok snoviđenja pišu ove riječi, dok srce nadadom gruje, zapuhtalo i meko. Da li ti je ime moje još uvijek balada ili ti je u glavi drugi neko? Kome odaješ istinu cijelu, na čije dodire otkrivaš suze? Ja sam veoma stiljiv, ne moram me snimaš. Šta si rekao da je masa? Ništa. Ja ti? Ja ne znam, ovo su budale, znači ne vidjeli. Aj ono. Kodira čup. Masa je mama. Dobro, ajde sad, skači. Neću da skači, nisam ja kompleksan. Masam. Znači, se želim ovako. Samo ovu noć, mada plaćemo do jutra, želja mi je to. Laže bit će mi sa tobom, da se setim. Vlasti, jer nas neće biti sutra. Sutra moje sve, negde odnosi sa sobom. Bilo je savršeno, druže. Mi smo 3 topa spušli, druže. Daruže. Aparala, jagode sam, aparala. Koliko sam nabrala. Znaš koja je knjiga najviše stara? Najčitanija knjiga na Mejdanu. Starac moj. A moj drugar. Isto kloša. Govori ovako. Šira kakav? Jes dabar? Preko nisam dabar. Čovjek sam još uvijek kuda. Dabar. Jesi mi dabar? Znaš šta govori? A joj, ne moš pjelova. Ako se odvedu, sve ću da poludim. Bez tebe ne umem više jutrom da se budim. Ako te odvedu, sve će da se suši. Misliš da je prekrasno za snove. Raj kuna sam dao. Zagrli me oko vrata, oluja se diže. Ne može ti vjetar ništa ako priđeš bliže. Dobro. Noć kad si se udavala. Ovo su škare za šičat ovce, ali zatim se naš čeka da kaže. Čude tamo. Da ne budem prost. S ovim se naš miću šiša, ali ovo su škare za šičat ovce. Ovo su njegovi ključevi od tajnih odaja. A šta je tu? Baš me to zanima. Ali na ovo vješamo meću sa guzce, znači staviš njemu guzu tu, kad ne bude dobar, kad je nemiran. Kad je bad boy. A ono gore šta je? Gore ono što visi? To nećemo komentarsati, to je bez komentara. Ovo ćemo mi uvantažiti. Zamislite zašta je. Porušio se. Šta si uradio Mića? Unervozio se kad smo okrili zašta je služilo tamo. Ovo je svrdo. U našem kraju se kaže svrdo, ne znam kako se kaže u ostalim krajima. Koristi se za bušenje, uglavnom drveta, ja mislim, ako je malo oštrije. A ovo je za na bikove ili na, ne znam, krave, konje, tako? Na bikove. Možemo i na Milana staviti. Isto će biti, da. Ovo ćemo malo u montaž kad si da sređu. Sramota? Izvinite, ovo morate u montaž da vršiti. Gleda nas narod. Šta će reći? Mislim ljuda sam poludilo. Ova, samo za nešto. Djeti pedećino, talalalala, djeti pedećino. Poslao sam ga u čašak. Nisam ja prevačić. Što ste poslao u čašak? Bio sam zločest. Ti ne daj da ti odem sa srsta i veslave ti ne daj vidov dane da ti me nije stane cete. Ne mogu. Da se naglasi, ja sam veći od njega, zato je mogu ući u Alfa i Omega, inače ne mogu. Snimali smo večeras recitaciju mojih pjesama koje sam objavio prije 4 godine u knjizi Vaseljenja. U opisu možete naručiti? Ne, u opisu ćemo staviti, kad budemo objavljivati pjesmu i tekst, kak se zove knjiga i kad smo objavili, to ćemo i u klipu staviti. I s koje strane? Nećemo s koje strane, nećemo detalje za sad. Svaki mjesec po jednu tu pjesmu ćemo objaviti, znači januar, februar, mart, april. Tamo dok dođe on, da možemo stiva dalje. Znači ja dolazim u junu. Stiva dalje. Ako dolazi u junu, uguram ću. A čekaj, a kako?